Sada kada ste okvirno upoznati s našim današnjim temama, bilo bi najbolje da se odmah premjestimo ispred Gradskog kazališta Joza Ivakić, gdje nas već čeka kolegica Rebeka Slaviček. Rebeka, kao što možemo vidjeti na domaćem si terenu u odličnom društvu, pa neka tvoji gosti slobodno s nama podijele sve detalje ovog prekrasnog događaja. Naravno, Daisy, evo pozdrav tebi, pozdrav gledateljima emisije Tu oko nas. Nalazimo se, kao što si rekla, ispred Gradskog kazališta Joza Ivakić u Vinkovcima. Sa mnom je ravnatelj gospodin Zdenko Rečić. Dobar dan i dobro nam došli u emisiju Tu oko nas. Dobar dan, pozdrav vama, vašim gledateljima, vaše emisije. Evo, nalazimo se uistinu jednom posebnom prigodom, jedno posebno drvo je u tijeku sađenja. Pa da, ovo je drvo prijateljstva između Gradskog kazališta Joza Ivakić i našeg prijateljskog kazališta Zorin dom iz Karlovca. Ovo prijateljstvo je počelo još davnih dana, dok je gospodin Srećko Šestan bio pomoćnik ministra kulture gospodina Bože Biškupića, gdje je on inicirao pomoć Vinkovačkom kazalištu, pa je onda prijateljstvo ili suradnja nastavljena dok je on bio ravnatelj Zorinog doma iz Karlovca. Odlaskom gospodina Šestana u HNK Split kao intendanta, ja sam nastavio tu dobru suradnju sa Zorinim domom iz Karlovca i sa njihovom sadašnjom ravnateljicom Irenom Božičević. Ovo drvo prijateljstva nije kraj našem prijateljstvu, mi nastavljamo i dalje suradnju, nadam se u 7. mjesecu potpisivanjem jednog ugovora o suradnji, a to znači da u iduće godine i mi i oni planiramo postaviti zajedničku predstavu radnog naslova 3,5 žene. Tu je Petra Cicvarić koja piše tekst, tu je Peđa Gvozdić koji će biti redatelj. Znači, suradnja Vinkovačkog i kazališta iz Zorinog doma se ne završava sa sađenjem ovog drveta. Nadamo se da će, kao što je ovo drvo dugogodišnje, dugi vijek ima, Ginko, na prijedlog našeg Vladimira Andrića, da će i prijateljstvo Zorinog doma i Gradskog kazališta Joza Ivakić trajati dugo. Evo, svašta je u planu, dakle, ovo je samo početak, kako ste rekli, jedne lijepe suradnje. U planu je i predstava, ako smijemo otkriti. Možemo li čuti nešto malo više o predstavi? Muško-ženski odnosi su u pitanju. Pa ja bi možda taj dio preskočio, s obzirom da je tu spisateljica Petra Cicvarić, pa da vi nju pitate, možda da ju pitate i za sutrašnju predstavu, jer je ona napisala i tekst za sutrašnju dječju predstavu, pa možda da se ja izvučem, pa da mi Petru pozovemo. Naravno, evo, neka nam dođe i Petra. Ravnatelju, hvala vam lijepa na razgovoru. Evo, s nama je i glumica Petra Cicvarić, kazališta u Karlovcu, Zorin dom. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Tu oko nas. Hvala vam, dobar dan, veliki pozdrav svim gledateljima. Evo, čestitke na sadnji drveta prijateljstva. Sklopljeno je još jedno kazališno prijateljstvo, što je uistinu nešto i lijepo i veliko u kazališnom i u kulturnom svijetu uopće. Apsolutno, i drago nam je da smo mogli sudjelovati i da uopće imamo tako lijepu suradnju i nadamo se da ćemo ju njegovati sve ove druge godine koje dolaze pred nama. Dakle, nije samo drvo u pitanju, došli ste i sa predstavama. Za početak to je jedna predstava za djecu. Možete li nam nešto više reći o njoj? Koliko znam, vi ste ju sami napisali. Je, tako da bi bilo najbolje da i ja kažem nešto o tome. Da, to je predstava Korak po korak do čiste planete. Radi se zapravo, to je jedna edukativna predstava za djecu i mlade, ali vjerujem da će i roditelji uživati. Zapravo otkriva se kako u 5 koraka možemo očistiti našu planetu. Znači, jedna priča o recikliranju, ajmo reći ukratko, i to nam pričaju 2 lika, Ružica i Dino. Evo, možemo li malo otkriti o čemu će se raditi u predstavi, ili predstava možda i interaktivna, što će naša dječica imati prilike vidjeti u predstavi? Vjerujem da se roditelji spremaju ove subote u 11 i 12 sati, dakle 2 izvedbe. Je, 2 izvedbe, nadamo se da će biti pune koliko može biti, jel da, po ovim novim mjerama, a ne smijem vam sve otkriti, ali je, interaktivna je predstava, nemojte se brinuti, dobrovoljno izlazi na scenu tko želi, od djece, ali i od odraslih. Zapravo, evo, mogu vam dati mali kao hint,
naučite u koju kantu za smeće ide koji otpad. Evo, pa će vam biti lakše. Evo, čuli ste, poštovani gledatelji, draga dječice naša, dakle pripremite se za subotu i za ovu predstavu, no to nije sve. Nešto malo kasnije čućemo i o drugoj predstavi koja je u pitanju, dakle zove se Ajmo probati Čehova, ali to će nešto vaš suprug, ukoliko sam dobro obavišena, vaš suprug. Moj partner, tako je. preuzeti. No prije toga bih vas još pitala u vezi ove predstave koju u budućnosti planirate raditi sa Gradskim kazalištem Joza Ivakić u Vinkovcima. Ako nam možete nešto malo više reći o toj suradnji, dakle to je nešto što se i mi odrasli možemo veseliti. Definitivno to je za odrasle predstava i to će biti predstava sa 4 ženske glumice, 4 ženska lika. Neću vam previše otkrivati, ali samo da znate evo da ćemo pokriti sve ove teme o ženama, o svemu što se priča i što se ne priča. Želimo razbiti neke tabue, ali i da se pritom jako dobro nasmijemo. Evo, dakle, ovo je početak jedne plodonosne suradnje, možemo to tako reći. Je, nadamo se da nije jedina, jel tako, da neće stati na tome. Hvala vam najljepše na razgovor, evo ja ću vas prepustiti daljem poslu, a mi ćemo pozvati onda vašeg partnera Peđu Gvozdića. Dobar dan i dobro mi došli u tu emisiju Tu oko nas. Dobar dan, evo i hvala vam na pozivu i lijepo nam je uopće da smo se okupili oko ovakve divne događaja. Da. Ovo je uistinu zanimljivo potpisivanje, dakle uskoro će se dogoditi i potpisivanje suradnje, ali ovo je začetak te suradnje, sadnja jednog drveta koje ovako kažu trajno. Je, trajno, pogotovo drago mi je da su izabrali ginko, što kažu da dugo raste i da je stvarno dugovječno stablo. Evo da, mislim da je to jedan lijepi simbol cijele suradnje i nadam se da će naša suradnja potrajati koliko će potrajati naše stablo. Evo, kazalište, dakle, Karlovačko Zorin dom sprema 2 predstave za vinkovačku publiku. O jednoj smo već razgovarali, onoj za najmlađe, no tu je nešto i za odrasle. Da, za odrasle sutra, znači ujutro će biti Korak po korak, kao što je Petra i najavila, a na večeri Ajmo probati Čehova, to je predstava koja je sastavljena od 4 jednočinke, poznate Čehovljeve jednočinke i to je zapravo nastale nakon prvog lockdowna. Nije bilo u planu da bi se to radilo, pošto smo shvatili da nas, ko zna koliko nas neće biti na sceni, jer se nismo imali vremena raditi nešto drugo. Onda smo se odlučili za to, jer tada su još bile one mjere da ne smije biti puno ljudi na pozornici i to. I onda smo izabrali ovo. U vrlo teškim uvjetima nastala, što moram priznati, jer su nam neki glumci, nažalost, i slomili nogu u međuvremenu i sve, tako da je sve spalo na nas troje, ali tako nas troje je i napravilo dosta dobru predstavu koju mislim da će publika uživati. To je nešto, sve vremenske su teme o i ljubavi i nekog nasljedstva i toga i svega, tako da mislim da će biti jako zanimljivo. Dakle, muško-ženski su odnosi u pitanju, ono kao što smo najavili, to je uvijek zanimljivo publici. Naravno da je zanimljivo, kažem, ima i nešto pogled muškarca koji se osjeća kao tovarna životinja, recimo u nekim trenucima, tako da ima mislim da će biti zanimljivo svim uzrastima. Evo, kakva je trenutno situacija u Karlovačkom kazalištu? Koliko vas je spriječila korona u normalnom obavljanju posla, probama i svim ostalim situacijama u kojima se glumci i svi ostali vezani za kazalište nalaze? Pa spriječilo je dosta, naravno, kao i svima. Vidim da i ovdje baš komentiramo sad s kolegama iz Vinkovačkog, osjeti se to, naravno, publika se još i boji doći, neki još, što je naravno razumljivo, nekima smetaju maske i ta mjerenja i to sve, ali kao pozivam ih sve da dođu u kazalište, jer stvarno, evo, nema nijednog zabilježenog slučaja ni zaraze u kazalištu i ovdje najsigurnije se možete osjećati u kazalištu, definitivno. Evo, da. Onda možemo pozvati publiku, dakle, da dođe u subotu i na dječju i na predstavu za one malo starije. Tako je, da, obavezno dođite. Ja bih samo htio dati ime našem stablu, to je u dogovoru, on će znati ko, ali stablo će se zvati Srećko. Evo, tako da znate, da. Evo, izvrsno i to ekskluziva. Da, ekskluziva, tako ako će ići javno, ja sam to morao vama reći, tako da znate. Evo. A publici da nam se dođete u što većem broju, evo sutra koliko može se, naravno po mjerama, eto. Da. Hvala vam lijepa na razgovoru i sretno naravno i u daljnjoj suradnji, a i Karlovačkom kazalištu. Može, dogovoreno, hvala i vama. Hvala i vama, evo, a mi ćemo sada zamoliti našu pročelnicu Odjela za kulturu i turizam grada Vinkovaca, gospođu Mariju Liščić-Drmić, da nam nešto kaže. Evo, još jedna uistinu zanimljiva suradnja i možemo reći sunčano je vrijeme, izmamilo je sve van kazalištarce, nešto uistinu zanimljivo se događa.
Tako je, pa evo, upravo smo znači posadili drvo koje možemo nazvati jedan oblik suradnje između Vinkovaca i Karlovca i evo koji znači traje dugi niz godina i evo ovo je samo još jedan prilog u tome svemu. Vinkovačko kazalište punom parom ide naprijed, punom parom radi nove predstave, suradnje su razne tu u pitanju, evo još jedna ovako predivna, to sve doprinosi i vinkovačkoj kulturi grada Vinkovaca, ali i Vukovarsko-srijemske županije pa i šire. Tako je, pa evo, mislim, znači možemo reći da njima čak niti virus ovaj koji nas napada, mislim, ne smeta. Oni rade non stop ili gostuju ili imaju, znači, predstave ovdje kod nas. Možemo reći stvarno unazad negdje godinu i pol dana imaju iza sebe jako dobre rezultate, puno nagrada, kako osobnih, tako i samo, jel da, mislim, kazalište. Tako da ovo je zapravo za njih, ajmo reći, vjetar u leđa samo za dalje. Možemo li onda reći da su grad Vinkovci otvoreni za sve kulturnjake i svu vrstu kulture, da su svi dobrodošli? Tako je. Naravno, svako mislim da može naći kod nas nešto za sebe, za svoje neke osobne potrebe i evo, znači pozivam sve ljude dobre volje da nam dođu, da obiđu kazalište, da vide, evo, zato što imamo naravno šta da ponudimo. Hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala vama. Evo, Daisy, poštovani gledatelji, kod nas je tu veselo, mi ćemo nastaviti saditi drvo prijateljstva između gradskog kazališta Joza Ivakić u Vinkovcima i kazališta u Karlovcu Zorin dom. Bilo bi to sve od nas. Veliki pozdrav, Daisy, tebi i tvojim gledateljima.